Ne, Eugenije! Vidi me, tu sam kraj tebe, nemoj ići, ne ostavljaj me, Eugenije! Zlatni cvijete moj, nek ti snaga sja. Nek se vrati sad i sve što ima. Zlatnice! Što je? Ti si bila moj novi san. I ti moj. Liječi boli sve, mijenjaj supedah, vrijeme vrati sad i sve što imah ja, što imah ja.